stalici vjetnima, a te sreće bez Isusa ničije srcu nema. Zato si imao u životu neka bude Isus vodič. Uz Isusa malenoga neka bude sretan vodič. Radost u štalici anđeli svi zapjevali, u dušama veselu rođenje su dočekali. Radosnim srcem vlada za božićnih dana, uz Isusa malenoga zacijelit će nova rana. Evanđelje ljubavi donio je Isus mali, iz ljubavi prema nama rodio se on u štali. Ljubavnik Isus mali ispuni sva srca ljudi, ljubav prava za svakog iz naših niknih ljudi. Doma bioše gusta kad se Isus rodi, u tami su čavili svi da sada jarodi. Našoj duši svjetlo zrnje Isus drži, cijel svijet je obasio u svjetlost u kome vladi. Anđeli su pjevali uz Isusa malenoga, pjevajući slavili Boga svemogućega. I mi pjesmom božićnom Bogu hvalu pružimo, anđelskom veselju složno se pridružimo. Nauku je novu Isus neba donio, u štalici Betlemskoj glas se svijetom pronio. I mi, braćo, učimo tu nauku svetu koju Isus donio je cijelom novom svijetu. Božić dan je slave, sve kršćanstva sreća, odraz ovog najvećega događaja sjeća. Božićna nek sreća kruni svega žiča dane, da nam dušu u vječnosti uz Isusa sretna svane. Osao mali svojim dahom grijao je sveto dijete, u svetoga Josipa i prečiste majke svete. I mi dobrim djelima grijimo naše bližnje, iz ljubavi prema Hristu nek nestanu svake mržnje. Život tih je skromnosti, žrtve i teškoće. Proveo je Isus danas da i ljudi za njih kroče. Život naš nek Isusu uvijek i nas vodi. Život s dragim Isusom nek svatko provodi. Isus, sveto ime, spasitelja dragog, a ljubav je jasni odnos njegovog srca blagog. Isus nek nas prati za cijeloga vijeka, kod Isusa tražimo svoje duše vijeka. Čudoređe i čistoća su prvi urez betlehemske štale. Čistoćom su oči presvete majke Sale. Čistim srcem slavimo sve života dane, da nam jednom u nebu vjesne sreće svane. Zato svima u životu neka Isus bude vodič, uz Isusa malenoga želimo vam sretan Božić. Sve ćemo se malo strpiti, kako su mi rekli, na ovoj svetoj misi bit će evo još blagoslov djece. Evo malo se strpite, molimo se da Božji blagoslov, blagoslov novorođenog kralja, svima svojom našoj djeci. Pomolimo se. Gospodine Isuse Hriste, ti si malene koji su ti donosili i koji su tebi dolazili, grlio, stavljao ruke na njih, blagoslivljao ih i rekao si: pustite malene da dođu k meni i nemojte ih braniti, jer takvima pripada kraljevstvo nebesko. I anđeli njihovi vas da gledaju lice Oca mojega. Pogledaj, molimo nevinost ove djece i pobožnost njihovih roditelja i blagoslovi ih danas milostivo posluži svoje. Da vas da napreduju u tvojoj milosti i milosrđu, tebe znaju, tebe ljube, tebe se boje i drže tvoje zapovjedi, te sretno dođu žuđenome cilju, kraljevstvo nebesko. Po tebi, spasitelju svijeta, koji s Otcem i Duhom Svetim živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.
kraju ove svete mise, ove male polnoćke, želim prije svega zahvaliti dragome Bogu na predivnom danu što nam ga je dao. Na predivnom ovom našem zajedničkom okupljanju ovdje, oko duha života, oko Isusa Hrista. Danas u ovoj svetoj Euharistiji učinili smo snagu Duha Svetoga da ova crkva ponovno bude Betlehem ili kuća duha. Želim da Duha Svetoga koji ste primili, Isusovu radost, Isusov mir, Isusovu ljubav, Isusovu blizinu, nositi iz ove crkve dalje svim onima koji možda nisu danas došli na svetu misu, ali će doći sutra. Jer mi smo blagovjesnici novorođenoga kraja. Danas nam je, to jest večeras nam je bilo jako lijepo, zahvaljujući našim učiteljima kojima želim zahvaliti, što su pripremili ovu našu djecu, da imaju ovakav predivan program. Našim vjeroučiteljima Ani Mariji, Krišni Glibo, Jozi Glibo, našoj učiteljici Ančici Bagarić i pomoć naš zbor mladi, Tomislav Mažarić i svi ostali koji su ovdje bili, da pripreme jako dobro i kvalitetno ovu djecu za današnji program. Oni su svojom izradom zapravo svojom, to je bila propovijed. Bog je došao da se rodi u jednostavnom i otvorenom srcu. Želim zahvaliti svima vama što ste danas došli. Idite u miru i sutra se vidimo ponovno. Radost Božića, neka vam bude u srcu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin